Osjećate li se kao da ste pod prokletstvom? Možda nesvjesno prizivate nesreću u svoj život. Evo 10 stvari koje privlače nesreću. Prestanite ih raditi prije nego bude prekasno. Hodanje ispod ljestvi. Nije riječ samo o sigurnosti, ovo ima drevno simbolično značenje. Jestve naslonjene na zid tvore trokut, svet simbol za Egipćane i Grke. Prolaskom kroz njega razbijate zaštitu. Radije zaobiđite. Razbijanje ogledala, 7 godina nesreće. Rimljani su vjerovali da ogledala sadrže dijelove vaše duše. Ako ga razbijete, vaša se duša lomi na 7 godina. Ako vam se to dogodi, zakopajte komadiće pod mjesečinom. Ili jednostavno, koristite plastična ogledala. Otvaranje kišobrana u zatvorenom prostoru. Kišobrani iz viktorijanskog doba imali su metalne šiljke. Otvoriti ga unutra značilo je naljutiti duhove doma ili nekoga ozlijediti. U svakom slučaju, loša sreća. Prosipanje soli. Leonardo da Vincijeva Posljednja večera prikazuje Judu kako prevrće sol, povezujući je s izdajom. Bacite prstohvat preko lijevog ramena, strana vraga, kako biste otklonili prokletstvo. Ignoriranje crne mačke. Crne mačke jednako pomoćnici vještica. Nenužno. U Japanu i Škotskoj one donose sreću. Ali ako vam pređu put i ne obratite pažnju, tada počinju problemi. Zviždanje noću. U ruskim pričama zviždanje u kući priziva dimon ili isprazni vaš novčanik. Mornari su ga također zabranjivali, moglo je dozvati oluju. Sačuvajte pjesmu za dan. Ljuljanje prazne stolice. Mnoge kulture vjeruju da to poziva smrt da sjedne. Ako ljuljate praznu stolicu, za koga je ljuljate zapravo? Stavljanje cipela na stol. Rudari su nekoć stavljali cipele preminulih rudara na stol, zato to danas priziva smrt. Također, prilično je nehigijenski. Samo nemojte. Poklanjanje noža. U nordijskoj i slavenskoj tradiciji pokloniti nož znači presjeći prijateljstvo. Uvijek ga prodajte za novčić kako biste sačuvali odnos. Ubijanje bubamare. Ova mala biće donose sreću u žetvi. Ubiti jednu znači prokleti usjeve ili izgleda svoj IFI signal. Ako vam bubamara sleti na ruku, zamislite želju. Prestanite s ovih 10 navika i možda će vam se sreća konačno osmjehnuti. Ili barem, prestat ćete ljutiti drevne duhove. Ostavite u komentarima ako ste napravili bilo što od ovoga.